rekao si sve što sam trebao o Snježnoj kraljici i ti ćemo imati dalje razgovore sa Hrvatskim skijaškim savezom i vladom oko toga da se grad Zagreb potpuno potencijalno povuče iz financiranja, što neće zaustaviti Snježnu kraljicu jer ste i sami čuli. Znači, trenutno grad Zagreb financira Snježnu kraljicu ove godine manje od 10%. Prije je financirao više od 50%. Znači, ja sam 5 puta zajedno sa gradskom skupštinom smanjio financiranje iz gradskog proračuna za Snježnu kraljicu u odnosu kako je to bilo prije nego što smo došli na vlast. 5 puta. Tako da u tom smislu sigurno manje od 10% neće zaustaviti Snježnu kraljicu ako i grad Zagreb se povuče od financiranja. Što se tiče rekreativne sezone, to ovisi o kvaliteti snijega, gore ovisno i o tome odluči ustanova za upravljanje sportskim objektima i oni će se obratiti javnosti kada uvjeti budu takvi da se može stvoriti uvjeti za rekreativnu sezonu.